Večeras će nam se predstaviti 7 kulturno-umjetničkih društava, to jest među njima jedna muška pjevačka skupina. A krenut ćemo sa našim domaćinima, bit će to ženska pjevačka skupina Kuda Slavko Janković iz Šiškovaca, a njihov naziv svatovskog programa, odnosno napjeva je Sanjala sam da vezem otarce. Dvije su verzije Svatovca. Prvi se pjevao na ispraćaju mlade iz dvorišta, iz avlije, kako mi to kažemo, dakle prije vjenčanja. A on kaže: reci pravo mila drugarice, jel ti žao sitne pletenice? Drugi se pjevao nakon vjenčanja, tijekom same večere, te do samog kraja slavlja. Svekrva me fino darivala, a baš joj hvala, jabuku mi dala. A što se tiče, to je dio njihovog programa kojega će evo večeras ovdje izvesti pred vama, a red je da ih predstavimo i kažemo nekoliko riječi, iako nam je to naš Dražen rekao ukratko u brojkama. Puno značajnih obljetnica, odnosno jubileja, bilježi vaše kulturno-umjetničko društvo ove godine, jer počeci bavljenja folklorom u Šiškovcima sežu u daleku 1935. kada su Šiškovčani nastupili na smotri folklora u Vinkovcima, a onda su slijedili nastupi u Babinoj Gredi, Privlaci, Županji i ono što je jako značajno 1939. godine u Petrovaradinu. Inače, društvo je djelovalo do Drugog svjetskog rata, onda dolazi do kraće stanke i nakon rata nastavljaju, iako sa nešto slabijim intenzitetom. Taj intenzitet se pojačava tamo negdje 70. godina prošloga stoljeća, kada se osniva društvo Ogranak seljačke sloge. Već 1974. na svojoj skupštini mijenja ime u amatersko folklorno društvo Slavko Janković i isto bilježe brojna gostovanja. Društvo djeluje do 1981. i tada dolazi do duže stanke u radu, a ovaj plodonosan i bogati rad nastavlja se 1996. Dakle, ove godine oni su obilježili, odnosno vi ste obilježili 20. obljetnicu obnavljanja rada društva i 80 godina folklora u Šiškovcima, što zaslužuje jedan veliki pljesak Šiškovčani dragi. 80-ljeća stvarno nije malo. Hvala svim generacijama koji su se potrudili da sve to skupa ovdje se očuva tako velikom vremenu. Na inicijativu Mate Toldija društvo je dakle obnovilo rad u lipnju 1996. i od tada radi bez prekida i brojni su tu nastupi ne samo po Hrvatskoj nego i izvan nje, tako u Makedoniji, zatim u Bosni i Hercegovini, Srbiji. Naravno, Vinkovačke jeseni su neizostavne, a treba reći na 48. Vinkovačkim jesenima Kud Slavko Janković Šiškovci osvojio je prvo mjesto. E sad, ono što su nam rekli isto na samom početku, da su nekako svatovi uvijek obilježavali rad vašega društva, pa pogledajmo mi ovu vašu svatovsku izvedbu večeras. Dakle, domaćini kreću prvi, ženska pjevačka skupina Kuda Slavko Janković iz Šiškovaca. Yeah.
mislim da taj pljesak može još malo jače za naše Šiškovčanke koje su evo otvorile i na neki način probile led. Prve su nastupile na ovoj prvoj smotri, pa uistinu evo na neki način to je jedan veliki uspjeh i nešto što će sigurno pamtiti.